Poštovana gospođo Muženić Vincetić, hvala na vašim riječima. Poštovani ministri, gospodine Glavina, Beroš i Piletić, poštovana saborska zastupnice, gospođo Lukačić, dame i gospodo, prije svega hvala vam što ste izdvojili vrijeme u okviru vaših priprema nakon ispunjenih normi za kvalifikacije za paraolimpijske igre u Parizu, da uoči odlaska u ovaj grad svjetlosti posvetimo nekoliko zajedničkih trenutaka ovom važnom događaju u vašim sportskim karijerama. Ja vam prije svega čestitam na svemu što radite kontinuirano da biste uopće došli u poziciju da idete na paraolimpijske igre. Ovo je dobro napomenuti da je ukupan broj sportaša i na olimpijskim i na paraolimpijskim igrama iz Hrvatske, dakle sportašice i sportaša, 100. I to govori o tome koliko smo kvalitetni u sportu. Evo, olimpijci i olimpijke su donijeli 7 medalja. Vidim po ovoj statistici, ja govorio je o tome nešto i Tonči. Vi ste zadnji put u Tokiju 2021. isto donijeli 7 medalja, ali vas bilo bitno manje nego olimpijaca. Prema tome, uvjeren sam da ste se dobro pripremili zajedno sa vašim trenerima, stručnim timom, zdravstvenim timom i da ćete i ovaj put osvjetlati obraz Hrvatske u nizu sportova i natjecanja u kojima ćete kao hrvatske sportašice i sportaši sudjelovati. Tonči je rekao da mi jesmo sportska vlada. To je zaista od samog početka zadnjih 8 godina bio naš cilj, da hrvatski sport, koji je toliko toga dobroga donio Hrvatskoj u smislu promidžbe i uopće u smislu angažiranja mladih na istinskim, stvarnim, pravim ljudskim vrijednostima koje onda nose kroz život u svim segmentima svojih aktivnosti, treba biti prioritet vlade i u njega moramo ulagati. Mi smo uložili jako puno, ukupno je to sada više od 4 puta, ne samo u paraolimpijskom sportu, nego ukupno u izdvajanju za hrvatski sport, i to ćemo činiti i dalje. A angažman osoba s invaliditetom za nas predstavlja temeljno načelo društva kako ga vidimo, a to je jednakost, to je uključivanje, inkluzija, i zbog toga smo i u ovim drugim segmentima naših aktivnosti van sporta, i zahvaljujem tu Ljubici na brojnim inicijativama i svim udrugama osoba s invaliditetom, zaista napravili najveće iskorake do sada, i o tome vi sigurno itekako dosta znate, i mislim da je to jedini pravi put da Hrvatska bude društvo jednakih šansi za sve. A vašim posebnim trudom i angažmanom vi pokazujete tu izvrsnost, pokazujete volju, trud, zalaganje, i zato ćemo sa velikim interesom pratiti ovo drugo poluvrijeme olimpijskih igara u Parizu. Idete u prekrasan grad, u zaista fascinantno uređena borilišta. Ovakvih olimpijskih igara još nije bilo. Francuzi su se potrudili da svi povijesni spomenici ovoga velikoga grada budu nekako u funkciji olimpijskih igara, i to je specifičnost onoga što će vas dočekati u Parizu, i zato vam želim od srca uspjeh, podršku vlade i svih resora imate. Pratit ćemo vaše aktivnosti, nadamo se vašim sjajnim uspjesima i rezultatima, ali naravno uvijek u okviru fair playa i onoga što olimpijski duh donosi, a to je biti prisutan na tako velikim natjecanjima i zaista sjajnim trenucima druženja sa vašim sportašicama i sportašima, vašim kolegama iz preko 160 zemalja. Prema tome, bit će to za vas jedno nezaboravno iskustvo. Pariz je inače super, a na olimpijskim igrama i paraolimpijskim igrama je ekstra. Tako da vam želim zaista u ime cijele vlade krasan boravak u Francuskoj, dobru formu i što više uspjeha i medalja. Hvala vam lijepa na dolasku danas ovdje u Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu.